Pozvali bi poštovane kolege i ugostitelje da dođu na naš kongres u Split. To je završni kongres prije, ko što ste sami rekli, prije izglasavanja u Hrvatskom saboru takozvane cjelovite porezne reforme. Mi se nadamo da ćemo uspjeti razuvjeriti ministre, odnosno njihove predstavnike koji će biti kod nas na kongresu, i smatramo da nismo zaslužili da budemo jedini gubitnici u ovoj poreznoj reformi. Ove godine smo otvorili kongres prema javnosti, znači imamo radni dio, panel sa ministrima, nakon toga imamo popodne međunarodni panel gdje ćemo moći razmijeniti međunarodna iskustva sa kolegama. Drugi dan ujutro imamo prvi puta, znači za naše učenike i naše škole koje se tiču ugostiteljstva i turizma, dovodimo najpoznatijeg kuhara sa Michelinovim zvjezdicama sa svojim asistentima koji će nam napraviti jednu prezentaciju predavanja, i naravno naše master šefove i naše barmene i konobare koji će isto tako na neki način približiti našim mladim generacijama da se upisuju tu struku, jer samo je nebo granica ako to volite, želite i znate. Želimo znači potaknuti upravo to što sve više imamo problema u Hrvatskoj, to su naši mladi školovani kadrovi.